Cijenje gledatelje, dobro večer i dobrodošli u još jednu emisiju Dobar loš zao. Jasno, srdačni pozdrav svima koji nas pratite putem odaživljača TV KIS u Srednjoj Bosni i Sarajevu, kao i vama koji ste i večeras, ne gledajući utakmicu, uz program Hrvatske televizije Oskar C u Mostaru i Hercegovini. Pakleno vruće u Mostaru, još uvijek je 30 i nešto u hladu. Danas je bilo 37,8 ako uopće uspijete pronaći hlada, ali to je ništa. U poređenju s političkom temperaturom koja raste u predizborno vrijeme, puno prašine oko različitih poteza brojnih stranaka, razjedinjenih u nakani da se dočepaju komadića vlasti i da u sljedeće 4 godine pokušaju, makar deklarativno, riješiti narasle probleme ove zemlje. Moja večerašnja gošća je prije 8 mjeseci, kad je izabrana za predsjednicu jedne parlamentarne stranke, bila tada i osvježenje na političkoj sceni, jedina žena predsjednik parlamentarne stranke i čini mi se najmlađi stranački lider u Bosni i Hercegovini, kad su obrađene su opet parlamentarne stranke u pitanju. Večeras je ona u studiju, ja u ovom trenutku ne znam je li ona još uvijek predsjednica stranke ili nije, tumačenje različitih ima, ali dovoljno je kazati Ljiljana Lovrić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama, hvala vam na poziv. Evo, vi ste prije nekih 7-8 mjeseci bili gošća ove emisije. Tada smo razgovarali o puno stvari, o vašem izboru koje je za brojne ljude bio svojevrsno iznenađenje, budući ste jako mladi, u politici nekih 6-7 godina i uspjeli ste pobijediti na unutarstranačkim izborima za predsjednicu stranke. Puno se toga dogodilo u ovih 7-8 mjeseci. Evo, nedavno je glavni odbor stranke odlučio smijeniti vas s mjesta predsjednice, a postoje inicijative o vašem isključenju iz stranke. Jeste li još uvijek predsjednica stranke, po vašem mišljenju? Apsolutno jesam. Ne samo po mom mišljenju, nego po mišljenju pravne struke, jer je jedini validni pokazatelj rješenje iz suda. Međutim, glavni odbor u kojem je podosta ljudi i neki županijski odbori su zatražili i vašu smjenu, a i isključenje iz ove stranke. Tako? Pa ja sam prije neka 2 mjeseca počela dobivati upozorenja ne samo od stranačkih kolega, nego iz ljudi iz nekih drugih stranaka, ljudi koji su u potpunosti apolitični, ne pripadaju niti po jednoj političkoj opciji, da se u stranci sprema nekakva smjena, i to se naravno radilo o meni. Također sam dobivala nekakve informacije i pokazatelje da su određena lobiranja i po Sarajevu, kad je u pitanju bila smjena Ljiljane Lovrić, koji su se pravdali da ja vodim stranku u pogrešnom pravcu. Ja ne volim slušati priče, volim djela i ja na te priče zaista se nisam pretjerano niti obazirala. Evidentno je da je to... Je li to odraz vašeg političkog razmjera, političkog neiskustva i mladosti i nekakve srčanosti u koje idete možda malo previše otvorenog garda u politici? Pa može to biti vrlo vjerojatno da je to možda odraz i neiskustva i mladosti i toga što sam žena i toga što sam za 8 mjeseci napravila nešto što neko nije uspio u zadnjih 12 ili 15 godina, pa onda se prorade određene sujete. Ljiljana Lovrić je 24.10. prihvatila stranku, a prije toga prihvatila kandidaturu, kad nitko normalan u HSS-u, NHI-u nije se htio prihvatiti tog posla. Imali ste protukandidata? Imala sam protukandidata i ja sam na tom izboru pobijedila, na tom saboru pobijedila ubjedljivom većinom. Ja sam stranku koja je, mogu slobodno reći, bila gotovo pa brod koji tone, u totalnoj letargiji, vratila na površinu i pa mogu reći stranka je krenula punim jedrima naprijed. Zašto to nekim ljudima iz stranke ili iz neke okolice nije odgovaralo, to će na kraju vrijeme pokazat, ali mi je samo žao što su uspjeli poljuljati u jednu dobru ideju, jedan dobar rad i jedan dobar kurs. Evo je pitanje za vas, cijenjeni gledatelji, u rubrici čiji je sponsor kao i obično tvrtka MAM iz Mostara, ekskluzivni distributer Pepsija i drugih lijepih proizvoda ove kompanije za prostor Hercegovine, koja će vas na koncu emisije darivati jednom lijepom nagradom. Dakle, bit će to uobičajeno paket Pepsija i jedna fina majica za ove vruće dane koji su već došli, nekoji će doći, koji su užasno vrući. Dakle, pitanje glasi, smatrate li legalnom smjenu Ljiljane Lovrić s mjesta predsjednice HSS NHI? Od večeras idemo samo s jednim načinom glasovanja, dakle
na broj 091-410-710 upišite poruku roc da ili roc ne. Ako smjenu smatrate legalnom, upišite roc da, ako smatrate nelegalnom, upišite roc ne. I pošaljite na broj 091-410-710. Mislim da je vrlo jasno. Od ovog trenutka možete se javljati. Biće zanimljivo vidjeti rezultate vaše glasovanje na koncu emisije. Netko će bome dobiti lijepu i vrijednu nagradu tvrtke MAM. Dakle, paket Pepsija i onu majicu koju smo spomenuli. Mislim da će režija biti jako skoro u stanju i pokazati tu nagradu koja vas očekuje. A ja nastavljam razgovor s večerašnjom gošćom Ljiljanom Lovrić, koja evo smatra da je ona još uvijek predsjednica stranke, koja je eto do prije nekoliko mjeseci po vašoj tvrdnji, evo nagrade koje vas očekuju, dakle vi se javljajte, bila brod koji tone, a je li ona opet brod koji tone u ovakvom trenutku? Nažalost jeste, ali ne krivicom Ljiljane Lovrić kao predsjednice, nego krivicom nekih drugih ljudi koji će sigurno za svoja djela morati odgovarati 4.10. i opravdati članstvu, zašto su napravili to što su napravili i zbog čega je se sve to moralo dogoditi kad nije bilo ama baš nikakve zakonske, legalne ili bilo kakve druge bilo kakvog drugog uporišta. U svakoj priči postoje uzroci i povodi. Nekad su nas klinci učili da je sarajevski atentat bio atentat nije samo povod. Za prvi svjetski rat uzroci su bili imperialna podjela svijeta na neke nove interesne zone. Tako bi valjda trebalo biti i kod vas. Naime, smatra se da je neposredan povod za ono što je izglasao glavni odbor, potpis strateškog partnerstva s HDZ-om Bosne i Hercegovine. E sad, možemo li malo pojasniti kako je došlo do toga i smatrate li vi da je to i uzrok i povod ili nešto malo drugačije? Kažem vam, ja sam prije 2 mjeseca počela dobivati određena upozorenja, možda zbog tog mog neiskustva, zbog previše otvorenog garda ja sam smatrala da se ne trebamo bazirati na takve priče, jer odgovorno tvrdim da sam svoj posao radila apsolutno časno i pošteno. Mislim da je to bio samo jedan povod da se sve ovo dogodi, znači čekala se po njima nekakva greška za koju ja uopće ne smatram da sam je napravila. Ono što je učinjeno je apsolutno nestatutarno, samim tim nelegalno. Taj županijski odbor Središnje Bosne, što je zapravo najtragičniji od svega toga, je prije neka 4 mjeseca taj isti sporazum o strateškoj suradnji velikom većinom glasova usvojio i rekao da pristaje. Većina županijskih organizacija se također složila s tim, tako da sam ja imala zapravo uporište baze sa terena koji su rekli da je to nešto za njih prihvatljivo. Čekajte, imate li vi napismeno potvrdu svih da, županijskih odbora? Da, postoje zapisnici sjednica županijskih odbora. Dalje, tijekom